Pozdravljam vas, poštovani slušatelji, na početku još jednog radijskog susreta u emisiji Zrcalo. S vama će biti Davor Dragičević i Marija Duganđić. Naša današnja tema je Međugorje više od četiri desetljeća milosti gospinog pohoda među nas, kroz nas ovdje, u cijeli svijet. Jesmo li to razumjeli, prihvatili? Gdje smo danas? o tome će nam govoriti naš današnji gost, gospodin Ivo Šego, naš kolega, tehničar iz radija. Evo samo par riječi o Ivi za vas, poštovani slušatelji. Ivo Šego rođen je 1964. godine, oženjen, otac troje djece i evo kao što rekoh, tehničar je u radio postaji Mir Međugorje. Ivo, dobar ti dan i dobro nam došao. Dobar dan, Hvala na pozivu i lijep pozdrav svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Ivo, evo sve, uglavnom sve naše, ne sve, ali u veliku većinu naših sugovornika na temu Međugorja. Na početku bih razgovora pitala kako si se upoznao s gospinim ukazanjima, kad si prvi put došao u Međugorje i tako a tebe to ne mogu pitati jer si rođen ispod brda ukazanja. Kad je gospa došla među nas, ti si imao 17 godina. Gdje si bio taj prvi dan ukazanja, kako si reagirao, što se dogodilo, možeš li se u sjećanjima vratiti na taj 24. lipanj? Naravno, ovaj, kao što ste rekli, rođen sam u Bijakovićima ispod brda ukazanja u, u zaseoku Podbrdo, koje je tada bilo jedno malo, ovaj, malo se oce sa 23 obitelji. E, ovako da imate sliku. Ovaj, mi smo znači živjeli u, u, tom vremenu ovaj, tog dana 24. već je nastava završavala o, i kako se sve obitelji u ovom dijelu Hercegovine bavile uzgojem duhana i, i vinove loze, tako smo mi djeca već pri završetku školskih obaveza uključivali se sa roditeljima pomažući im na, na poljima. I za nekakve dječje igre i, i nije bilo puno vremena jer se ovaj, najviše vremena provodilo zajedno pomažući svojim obiteljima oko duhana. Tako da to aj 24. je bio Ivan dan, znači bio je svetac jer se kod nas nedjeljom i svecom nije radilo, tako da bi mi sa svojim vršnjacima to vrijeme provodili u igri jer već sutra nije bilo vremena, išli bi na, na njive i, i tako da ovaj, tog 24. Kao, kao i obično, išli smo na misu, poslije mise ručak i poslije ručka Negdje otprilike sad gdje stoji onaj veliki parking ispod brda u Kazanja, tu je bilo nama e, nogometno igralište. Tamo gdje je plavi križ. Da, tamo gdje je plavi križ ispod plavog križa. I uglavnom mi bi se tu ovaj sastajali, igrali nogomet otprilike dok se e, do zalaska sunca, dok se lopta vidi ili dok bi nas roditelji ili ovaj zvali da se ide kući moliti boga i večerat međutim taj dan znači, mi smo negdje oko pet sati već moj jedan rođak koji je imao tada rođendan i ja sam imao imendan ovaj, negdje oko 5 sati mi smo rekli da ćemo ići kući jer ćemo otići u čitluk da se počastimo sa, sa nekoliko još prijatelja da ovaj rođak proslavi rođendan i znajući da mi ćemo ići ali ovi će ostati dalje nastaviti sa igrom Međutim, ne znam šta se dogodilo taj dan, samo mislim taj dan, e, i ostali su rekli, ostala djeca, da nemaju neke volje za igrati. S nama je bio Ivan Dragičević i Ivan Ivanković, znači dvojica koji su bili prvi dan ukazanja. Ne znam zašto su oni ostali, a zašto, smo mi, zašto su ovi drugi svi otišli. To, to je uvijek jedno pitanje koje... Ovaj, ali eto, na kraju znamo zašto. Da, ali niste, želiš reći da niste prije tako rado odlazili, nego ste ostali do kraja. Nikad, samo taj dan. Samo ste otišli. Da, od, od, otišli smo nas dvojica i ovi su drugi rekli da i oni ne žele više igrati se. I ono su... Ovaj, Zanimljivo. I, a Ivan je ostao sa, sa svojim tim e, kumom koji... Oni su imali jednu jabuku Petrovaču koja je ovaj, dolazila na rod oko Svetog Petra oko Blagdana, pa se zvala tako ovaj, popularno kod nas Petrovača. Bila je mala, nije bila puno plodova i onda su njih dvojica otišli da uberu te jabuke. Međutim... ovaj Uh, djevojke uh, smo mi vidjeli gdje su šetali ovom stazom koja je tada bila ovaj uh, neasfaltirana, napravljena otprilike sad prema ovaj uh, zajednici nakolo koja sad vodi. Tada je to nije bilo ništa, samo ta, ta jedna staza ispod brda ukazanja. I ja sam otišao ok, ovaj, kući sa poslije sa tim rođakom smo nastavili u Čitluk, otišli smo u Čitluk, ne znajući šta se poslije dogodilo. Mi smo znači bili van svih događanja. I, ovaj, i kad smo se vraćali iz Čitluka, to je bilo negdje možda oko 11. 11. Jer smo otišli u Čitluk pješke i vratili se pješke. I ovaj, kad sam došao kući, obično se išlo ranije ovaj, spavati, jer se ujutru oko 4, 4,5 ustajalo za, za, ovaj, brat Duhan. I kad sam došao kući, zatekao sam roditelje i brata budne. I onda sam se odmah prepao jer sam mislio da se nešto nije dogodilo, da nije neko umro ili... To mi je bila prva pomisao jer mi je bilo čudno u to, u to doba da su, ovaj, uh, da su na nogama. Da su na I ništa, ono sam morao hvaljeno, nisu šta je bilo, nije bilo ništa. I ajde, dobro, hoćeš... Ona... Pitali smo ono, hoćeš ništa pojesti, ajde, uzeo sam neku tanjur, nešto sam jeo. <laughs> I moj vrat kaže, Znaš šta se je dogodilo? Nakon, šta je Ukazala se gospa. I ja sam onako stao šokiran. Jer nikad nisam čuo da s, za ukazanja, nisam, nisam znao šta je taj pojam. Ono, što je to? I onda, pa kako? Ko je vidio uh, Vicka, Ivan, Ivanka, Mirjana? Kad je ona broja imena, <laughs> znači ovih... Ovaj, ja sam sam rekao, dobro, u redu, i nastavio sam jesti, tako da ovaj, poslije toga smo otišli brzo spavat i, ovaj, i sutra smo nastavili na, ovaj, raditi ono što smo radili svakodnevno, išli smo brad duha, poslije, poslije podne smo ovaj, nismo puno ni pričali o tom, o tom događaju. Nije se imalo što pričati, nismo, da. No, To je jednostavno tako prošlo, onaj, ja govorim za, za, za sebe i svoju obitelj sad da. kažem kako je svak, svak proživljavao to ne znam ovaj. Ali uglavnom nismo o tome puno pričali više i poslijepodne smo otišli ovaj, raditi ponovo na njivama i došao je djed i rekao djeca su ponovo vidjela i onda sjećam se to da smo sve ostavili i onda smo trčali prema ovaj, prema kućama bili smo malo dalje od kuće na njivi i onda smo došli prilike sad ispred viskine kuće na, na, onom, ovaj, na onom dijelu i već se ljudi pomalo dolazili, vidio sam njih Mislim, vršnjake, sa Vickom sam išao u osnovnu školu, bili smo ovaj, vršnjaci, Mirjanu, Ivanku, Ivana, ono, sve mi to bilo nekako, o, nekako čudno I, i, ovaj, I, znam samo da ono, da su njima ovaj, roditelji ono, već govorili, ma daj, morate malo paziti, sa svetim sve stvarima se ne može, ne može ovaj, tako... E, tako igrati e, Znate li vi što govorite Kako ćete vi vidjeti gospu ono, To su bilo tako neka ono pitanja Ali to je bilo dole na ulici se... Da da to je bilo dole na, na ulici i, ovaj, I sjećam se samo jednog trenutka kad je, kad je majka Vickina Zlata rekla Ajde dosta iđi u kuću i, I ne govori više ništa I sjećam se nje koju sam dobro poznavao Ona je onako poslušala majku Otišla je prema ulaznim vratima I na pragu se samo krenula Onako plačući Rekla ja sam vidila i mene je to tako dirnulo i mene je to bio trenutak da sam ja odmah onako u sebi pomislio ovdje nešto ima. To je bio znači prvi ovaj 25.6. 25.6. I onda nakon toga ovaj naši roditelji ono razgovarajući međusobno ovaj poznajući e, poznajući se jer kažem bili smo jedna mala zajednica, ovaj, onda su oni odlučili hajde sutra poslije podne, nećemo ići na njive, ajmo ići sa njima da vidimo šta, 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 će, šta se to događa. I onda sjećam se, ta noć je bila već, nekakav strah je ušao, neobjašnjiv, neopisivo nešto, jer E, dogodilo se nešto što mi nismo mogli razumjeti. E, nismo, e, nismo, čuli za ukazanja u e, Lurdu, Fatimi, to smo sve poslije. Ovaj. Međutim, taj dan to je sve za nas bila onaj, nepoznanica i nešto, i nešto novo. Nešto nesvatljivo. I znam da ono teško je bilo zaspat, znam da je tu, tu noć da je bila <laughs> najduža, ono teško je bilo spavati. I hajde kad je to ovaj, kad je svanulo, mi smo ponovo otišli onaj, u onoj našoj svakodnevnici, otišli smo brati Duhan, vratili se i poslje podne smo čekali sad kad će se, kad će se to dogoditi. Jer vi ste njih u biti dan e, prije 25.6. sreli kad su već sišli iz brda, jer je djed rekao opet su vidjeli. Da, da, Znači već je ukazanje bilo završilo. Da, i onda ste 26. 26. smo se skupili poslijepodne i ono smo e, krenuli e, otprilike e, znači tamo gdje sad stoji plavi križ, ma, ispod tu smo ovaj e, gdje je sad onaj veliki parking e, za većinu koji dolaze u ovaj, na brdo ukazanja znaju otprilike gdje je, ta, gdje je ta pozicija tu smo bili i ovaj, i tako razgovarali smo međusobno, ono, sjećam se da sam stao sa Ivanom i, i, sa vidio moj, i vidio sam i sa mojim bratom i tako smo prišali, njih dvojica su išli zajedno u razred, ja sam bio godinu stariji, ja sam išao sa Vickom u, ovaj, u, u školu. I, I tako razgovarajući u jednom trenutku oni su ovaj, e, rekli eno ono, i onda su pokazali prema, prema brdu ukazanja ovaj, i sjećam se Ivan je govorio pogledaj, vidi, vidi Vidiš onaj kamen, vidiš onaj, vidiš, vidiš onu draču, e onda između, ja sam vidio i draču i kamen, ali ono između, to nisam vidio. Ono što je on govorio, to je tu gospa. To. I onda su rekli da ih poziva da do, da, znakom ruke, da ih poziva da, da dođu gore. I onda su krenuli uz, uz brdo, mi smo odmah za njima i u jednom trenutku ovaj, oni su tako brzo mi smo trčali ono. To nije bilo puta, to je bila. To je bila drača, to je bila šikara, kamenja i samo znam da u jednom trenutku su tako brzo, tako brzo su otišli gore da ih mi nismo uopće uspjeli stići. Kao da ih je neko pogurao da i kad smo došli gore prilike gdje je sad kip na mjestu ukazanja, našli smo ih gdje kleče i onda mi kako smo pristizali, mi mlađi koji smo bili brži, mi smo došli prije i onda smo i mi tako poklecali, kako je ko dolazio kleknuo bi i mi uopće nismo znali u kojem su oni stanju. Znači to je ekstazi koji su, ovaj, koji su oni bili, mi uopće nismo znali kad, se, kad su svi manje više ovi koji su pristigli, kad smo kleknuli, kad se malo stanje smirilo i onda je još jedan šok bio jer smo čuli nešto što, što ne znamo ovaj šta se događa vidimo on, mi smo bili iza njih znači ispred smo čuli samo e, u biti oni su ovaj njiho, njihov se glas nije čuo nego samo ovaj jezik i usne koje su ovaj, čuje Ko se su taj samičale, zvuk da. da čuje se taj zvuk jezika i to je bilo e, tada sjećam se Strah, pa ponovo taj neki, neki strah, jer ne zna, nismo znali šta je to. Šta se, od nepoznatog, od, da. Od nepoznatog, da. Ovaj, sjećam se samo toga da... I onda nakon, nakon određenog vremena, nakon nekoliko minuta, se čula molitva. Oni su krenuli moliti, oče naš i slava Ocu. I nisu molili zdravo Mariju. I, i, I onda poslije, kad bi završili, mi smo sa njima zajedno odgovarali u molitvu. I onda kad, bi, kad je završila molitva slava Otcu, ponovo se čuje taj uh, taj uh, usana jezika, da taj, da. taj, taj zvuk ko koji je ponovo nekakav strah i samo znam da uh, još jedan jer vi ste njih uh, s njima komunicirali živjeli čuli ste ih govoriti ali sad odjednom čujete taj zvuk jezika i usana nešto što prije nismo kada i od nikoga da da posebno znajući još više da ono kad su rekli Da, da, da oni je ovaj Da vide gospu i to I znači sad oni kleče Mi smo svi tako u tom strahu Ne znamo uopće šta je Jeste mi pomislili možda su oni poludjeli ili ne znam Ne uopće na, na to, u tom na to, strahu to... Da da to, to uopće nije to je bilo Ne uopće nismo to I samo znam još na kraju kad je završilo ukazanje Još jedan znači šok Tako bi ga mogao nazvati Jedan udarac koji je bio ono kad bi oni rekli Ode ono kad bi im se glas vraćao u tom trenutku oni bi još gestom kao da žele i se Krenuti kad, kad gospa uzi. odlazi znam da je to bilo tako da sam proživio te trenutke koji su kažem taj zvuk pa to ode pa sve to mi je nekako bilo o, dosta upečatljivo to što, što, što sam zapamtio što mi se ono baš urezalo u, u sjećanje baš, svi ti detalji koji su tog bili znači prvog dana i nakon toga, kad je završilo, kad su, oni, kad su rekli ode, to što je bilo zadnje, mi smo još ostali klečujući i oni su još malo i onda su se počeli ustajati. Neko je od njih plakao i uglavnom o, su nam ponovo rekli da je da su imali ukazanje, da ovaj, Vicka je nosila blagoslovljenu vodu i da je poškropila gospu i jer su im tako rekli može biti nešto od zloga i, ovaj, i, i, i da je tada gospa se nasmijala i rekla kad je viska poškropila da ona je, rekla ja sam e, gospa kraljica mira i to je bio znači dvadeset treći dan kad sam ja bio nazočan e, na ukazanju i taj dan je znači krenula promjena u, u našem životu svih nas najprije pod brdom, pa onda dalje u župi i evo, u cijelom svijetu. A toga dana kad se vraćali, Marija je imala ponovo ukazanje, se ti vratio tim putem i bio tu ili ne? Da. E, mi smo, koji smo živjeli na ovoj strani, iako e, jako Vivan su živjeli u, u, znači u Dragičevića, to je bio, ovaj, oni su bili bliže Plavom križu, mjestu odakle smo krenuli a mi smo živjeli u kućama koje su bile ovamo zapadne, da, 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 gdje da. su ovaj, a ta, ta staza koja je, gdje su sad postavljena radosna od tajstva, ona je već postojala, mi smo znali za tu stazu i onda otprilike smo cijenili da se, gdje sad Gospin Kip, da se nalazimo nedaleko od te staze. Tako da je nas nekolicina krenula zajedno sa Marijom, jedino od vidjela je bila Marija u toj skupini i mi smo krenuli. Ostali su se vratili na Ostali drugu su stranu. još i neko ostavili se vratio, mi nismo ovaj vidjeli, uglavnom nas je možda 5-6 krenulo probijati se između drača i smrike da dođemo na tu stazu i kad smo mi došli na ovu stazu već postojeću i dok smo silazili uh, razgovarajući i otprilike sad gdje stoji onaj gdje je treće otajstvo radosno, gdje sad stoji onaj drveni križ, Drugo. mal, među drugog i trećeg otajstva se to dogodilo. I uglavnom, sjećam se dok smo išli razgovarajući, u jednom trenutku nama se učinilo da je Marija se onesvijestila jer ona je u jednom trenutku samo pala ponovo dole i, i, nije davala, on mi bi je zvala, ona nije odgovarala. Ja se sjećam da sam ovaj skinuo majicu i mahao onaj kao da malo damo zraka, misleći da je ona, da se ne ili da je došlo loše. Nakon nekoliko minuta ona se pridigla i rekla da je imala tu ukazanje da je došla gospa, iza, iza gospe je bio križ, tako nam je rekla, i da je rekla da je dala poruku mir, mir, mir i samo mir, mir mora zavladati između Boga i čovjeka i između ljudi. I onda smo mi nakon toga sišli, sišli smo dole kući, na, prema kućama, i onda su drugi, opet smo se sastali od prilike, jer ondje je onaj zidić koji je sad betonski, tada je bio malo, ovaj, ono, od vickine kuće prema, prema brdu ukazanja, tu se uvijek sastaje ali to je bilo nekakvo ovaj, okupljalište, okupljalište podvrđana, tako bi se moglo reći. Trg. Da, tako nekako. Ovaj, I Uglavnom mi smo se ponovo tu okupili, ponovo svaki pričao svoje dojmove i kažem to je bila prekretnica. Već sutra su, ponovo smo rekli da ona je sutra popodne, znači nema ići na njive, idemo opet. Uh, ljudi su kažeš, pričali svoje dojmove. E, jel se možeš sjetiti šta su ljudi govorili, kako su to ljudi doživjeli? Bilo je dosta onako čuđenja, pitanja, nevjerice. Ono, svi su bili u nekakvom... Ovaj, bilo je tu onako tih nekakvih, pa šta je bilo, pa više smo njih pitali kako su oni proživjeli ovaj, ono što su oni objašnjavali ono da je došla gospa da, da, da su nosili blagoslovljenu vodu i sve to. Da, bilo je stanje nevjerice. Idemo da. mi na idući dan, četvrti, dvadeset sedmi. Znači onda... već je bio plan, nema posla u polju. Da, godina. i već počeli su župljani pristizati jer tog prvog dana se, kako smo mi išli gore na brdo i onaj, kako se na uzvisici čuje malo glasa, znači tamo od Čilića i Šega već su počeli dolaziti i oni jer su čuli da se nešto događa, da je nas e, ipak bilo 40 tak 50 gore izišlo o taj dan 26 šest i naravno da je to i vidljivo okom i ču, e, jer se čuje sa da. ovaj... Sa, sa brda. I onda već 27. već su počeli dolaziti, sjećam se onaj Sivrića, Kozina, sjećam se tih župljana ono, koji su već pristizali te dane, a vije se tako brzo proširila tom brzinom da 29. na Petrovdanje dan je, oko 5000 ljudi je bilo u, u, to je bio za nas jedan šok za jednu takvu zajednicu gdje, gdje, smo, gdje nas je bilo malo gdje kod nas nisu prolazila auta, nije, jer tu je put prestajao. Nismo bili uz neku prometnicu. Mi smo bili onako tu, u jednom tu kutu. Završava. Tu završava. Tu, tu, tu završava sve, da. a zapravo je gospoj izabrala to mjesto da. Baš, da baš tu sve započne. Gdje sve završava. Nema puta dalje. Ne, nema dalje. To Treba je... se vratiti istim putem. Naravno. Ja kažem, kod nas se je moglo jedino zalutati. Ja kažem, samo nas je Bog pronašao. <laughs> to često ovako u, u šali kaže. I onda bilo je Petrov. Pet, masa ljudi Petrovdan je bilo već To je stvarno bilo ono Šok za, za sve nas Kažem posebno taj, Tako veliki broj ljudi e, Na koje kaj nismo uopće navikli Zase oko 23 obitelji ja? To je bilo puno brdo to ono bilo opet ukazanje I onda su ljudi zapitkivali Već je počeli ono pitali Pratili bi se Pitali bi ih Svak bi nešto pitao I tada sam već vidio Da njima neće biti lako to mi je bilo ono, ipak su oni bili djeca, stotinu ljudi za njih, šta je ovo, svak sa nekim svojim pitanjima. Jeste se već bili priviknuli na to micanje usnica jezika? Da, to je već bilo nešto što postalo normalno. Neke stvari smo otkrili poslije, a kako smo slučajno otkrili da su oni u estazi da oni ne čuju ništa. To je bilo nakon zabrane, znači nakon prvih desetak dana kad su njima zabranila milicija da idu na brdo u bivšoj Jugoslaviji je bio onaj zakon za, zabrana okupljanja pošto su oni bili motiv okupljanja, zbog njih su se okupljali na, na, ova, na javnom mjestu. To su bili ti prije 42 godine, možda danas ne ali tako je bilo. I uglavnom njima je bilo zabranjeno ići samo na brdo. Samo njima ili svima? Samo vidiocima. I onda su oni, nakon toga, je, oni su imali ukazanja u kućama. Jedan dan bi bilo ukazanje u kući ovaj Marino, jedan dan u, u Vickinu, jedan dan u Ivankinoj ili tako u, u, otprilike gdje bi se, bi se okupili. I sjećam se jedne prilike kad je bilo ukazanje u, u Ivankinoj kući gdje mi je tu uvijek bilo nekako najemotivnije jer je to ovaj, bila prostorija, ta njihova soba je, je e, bio drveni pod. Kad bi mi zajedno sa njima u molitvi pripremili se za, oni bi se pripremali za ukazanje, znači prije toga se ovaj, molilo i mi bi se molili onako stojeći i u tom trenutku kad bi došla gospa i taj njihov pad na koljena koji je bio nešto što ono možete zamisliti na, ovaj pod boom. Boom, to je to je tako ostavljalo i ova i sjećam se jedne prilike Ivanki brat ja smo zakasnili negdje smo bili i uglavnom nismo došli kad je počela molitva a oni su zaključali vrata i onda je, mi smo došli baš kad je bilo ukazanje jer smo lupali ono kucali niko ništa nije odgovarao i uglavnom tu se malo stariji brati na ljuti, ono gdje ćeš mi ti sad ne dati u sobu i tako i ono malo poslije toga oni su otvorili ono bila je jedna mala rasprava zašto me nisu pustili unutra mi smo kucali ono, mi nismo čuli ma kako niste čuli mi smo još čak i, i malo jače udarali ovaj u vrata ali niko nije onaj niko nije odgovarao i ovi koji su bili iza, oni se nisu htjeli ustajati jer su klečali naši ovi prijatelji i uglavnom oni su rekli da oni jesu čuli da mi lupamo, ali nisu, nisu htjeli ustati, to je bilo ono trenutak ukazanja i niko se nije micao. A, a oni vidio su rekli da oni nisu čuli. I onda smo mi ono, sutra dan kažem, ma, vidit ćemo mi, jel oni ne čuju. I uglavnom, kad je sutradan ponovno bilo ukazanje, znači, vi mi smo... ste zapravo, njima niste, vi, ne da i niste vjerovali. Ne, da nismo vjerovali, nismo znali. Nismo uopće znali u kakvom se oni ovaj stanju nalaze. Da. Da. I samo znam da, ovaj, da sutra, kad je bilo ponovo ukazanje, ono, ovaj, u trenutku kad, je, kad su oni klekli, mi smo se ustali i malo ih pogurali ovako. I onda smo vidjeli... fizički, fizički I onda smo vidjeli da oni ne reagiraju uopće nisu reagirali nikako i onda smo se tako prestrašili da više nikakav eksperiment nismo radili. Jasno nam je bilo da oni u tom trenutku ne čuju. Ivo od srca ti hvala e, za ovaj dio razgovora. E, pozivam te i, da i idućeg ponedjeljka budeš s nama. A i sve vas poštovani slušatelji, nastavit ćemo razgovor s Ivom šegom. Evo došli smo tek do ne znam možda kojeg trećeg, četvrtog, petnaest dana imamo mi još što o tome reći. Ivo hvalati. Poštovani slušatelji, bilo je to zrcalo radio postaje Mir Međugorje u kojemu smo razgovarali o Međugorju sa Ivom Šegom. Do našeg sljedećeg susreta na radio valovima za tjedan dana. Mir i svako dobro vam žele Davor Dragičević i Marija Duganđić. Pozdravljam vas poštovani slušatelji, na početku još jednog zrcala radio postaje Mir Međugorje, s vama će biti Davor Dragičević i Marija Duganžić. Vi koji ste bili s nama prošlog ponedjeljka znate da je naša tema Bila Međugorje, najavili smo je i, u, e, i za današnji dan, e, naš gost je bio Ivo Šego, a i danas je tu s nama. Ivo, e, dobar ti dan, dobro nam došao i hvala ti Evo što si se odazvao ponovo na naš poziv. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Za vas, poštovani slušatelji koji niste bili s nama, pa riječ je o našem sugovorniku, gostu Ivo Šego je rođen 1964. godine, oženjen, otac sroje djece, radi kao tehničar u Radio Postaje Mir Međugorje. Prošlog ponedjeljka nam je govorio o prvim tim danima o tim nevjerojatnim stvarima koje su se dogodile u njegovom zaseoku Podvrdu. Nastavljamo razgovor, ja ne znam, trebalo bi možda 20 razgovora da se ovo sve dotakne. Spome, spomenuo si Vicku prošli put, da se zapravo išao s njom u školu i tako, znači malo si je bolje poznavao, ona se kroz sve te godine tako neumorno davala hodočasnicima i prošla je razdoblje svoje teške bolesti. Kako si to sve proživljavao? Znači, to je netko iz svoje školske klupe, jel? Da, Tvojeg da. susjeda. To je, kažem, zajedno smo odrasli. Evo, na početku jednu ovaj, samo malu anegdotu iz osnovne škole. Kad smo prvi dan došli u školu ovaj, i učitelj je tražio neku, ko će od džaka da otpjeva jednu pjesmicu i ona je bila podigla ruku i pjevala je darove skromne stavljamo pred tebe pjesma koja se pjeva u crkvi naravno ovaj učitelj je više dozvolio da, da nastavi <laughs> i to, to, je ona bila uvijek, uvijek je bila prva uvijek je ovaj zračila jednom pozitivnom energijom bila je ona koja dosta jak karakter pravedna Aj, to ono što, što mi uvijek ostalo, bila je pravedna, znači za pravdu je bila ovaj, spremna uh, sve ono i stvarno je bila uvijek o, ono što, što kažu pravi prijatelj. Uvijek se moglo osloniti na nju i, i tu kažem, svi su oni na svoj način ovaj... Uh, kao i svaku svome. svome, da, ali kažem ja, ovaj, pošto smo zajedno odrasli i, ovaj, i družili se, išli u školu, tako da uvijek je ostavljala pozitivan dojam. I pitao uh, oni sati, dani, na onim stepenicama, sunce, kiša, hladnoća, vjetar, mislim kako je ona to uopće izražala? Mislim da, da to je ipak dar Boži. Dosta puta prolazeći pored uvijek mi je to ostalo fascinantno. Dok bi ona govorila hodočasnicima, držala govor, znači ono bilo bi dosta ljudi ja, ja sam stanovao ispod moja kuća je ispod, ovaj, ispod njene dole sto, stotinjak metara i kad bi trebao proći onako između eh, gomile ljudi do prodavnice po kruh ili, ili nešto ono bi se lagano probijalo ona bi sa njima molila ili eh, držala govor ali svaki put bi primijetila i mahnula dok njima ovaj, onda bi se ljudi ne okretali ne samo meni nego, nego većinu susjeda i, ovaj, i, i, i koji su znači uvijek je svaki detalj je ovaj, uspjevala uhvatiti. To mi je uvijek bilo onako, pa Bože, uvijek bi bilo svojim onim prepoznatljivim smijehom i mahanjem ruku ispraćala. Prošli sam put govorili kako ste bili e, okupljani oko e, vidjelaca za vrijeme ukazanja u kućama kad im je zabranjeno na brdo. Poslije se poslije započeo program u crkvi, molitva. Vidioci su imali ukazanje u crkvi onda u onoj kapelici pored. Da, ali nije odmah. Nisu odmah krenuli jer ovaj, sjećam se kad je njima zabranjeno bilo ići na brdo ukazanja. Nakon toga je gospodina rekla da idu većenicima reći da, da se ne boje i da počnu sa misom. I znam da tada je Kod nas je te godine bila smjena svećenika. Mi smo prije toga imali fra Luku Sušca i fra Jozu Jolića, koji su bili ovaj, svećenici dugo godina u, u župi Međugorje. Nakon toga su došli fra Zvinko Čuvalo i fra Jozo Zovko. Ja, te, te, godine ja sam bio u srednjoj školi u Sarajevu, tako da ovaj, znači nisam tu išao na vjeru i Jedino ono kad bi došao jednom mjesečno, ovaj, išao bi na misu, ali sam čuo da je, da su se promijenili ovaj fratri, fratri i da je došao jedan uh, župnik koji ima duge propovjede. <laughs> to mi je bio prvi ovaj prva uh, informacija, prva o informacija da. da o frajozi. nisu ga baš župljani simpatizirali zbog toga ispočetka jer je bilo dugo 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 pa možda kao i svaka promjena kad se ljudi trebaju na nešto ovaj naviknuti Navignu. kažem je su fra luka i frajozo bili dugo godina ovaj bili su dugo godina tu, jedan period je bio i fra Ivan Duganđić, sjećam se njega, ovaj, on nam je predao vjeru nauk, ja sam imao tu čast i privilegiju da mi fra Ivan Duganđić predaje vjeru nauk i puno toga naučio. To ne sumnjamo, a uh, poslije što je, je Ivo bilo? Ja se sjećam uh, priča, ne znam jesi li ti tu bio, da je u ljeto jedan mislim da je to bio početak kolovoza ako se dobro sjećam, da je bilo jedno ukazanje na večer. Marija u polju. Jesi li bio možda tu? Da. E, kad je, kad je vidiocima bilo zabranjeno e, ići na brdo ukazanja, znači ova ukazanja koje su oni imali kući i nakon, nakon toga kad su išli, kad su otišli kod, ovaj, e, kod župnika da mu kažu e, ono što je poručila gospa da se ne boje i da, da, da počnu sa, ovaj, sa slavljenjem Svete Mise. E, frajozo po nama onako izgledao je e, dosta hladan i rezerviran s obzirom da smo mi već prvi tjedan bili u nekom zanosu nekom bila je ta jedna euforija e, ljepota mi smo sudjelovali u kazanjima, bila je ta jedna radost velika u u nama ovaj... i sad je bilo malo čudno vidjeti župnika koji je onako Kli bismo hladan pa smo mi čak ovi mladi e, međusobno ono Imali jednu poštapalicu, vidi ga ko Brežnjir. Kad je frajozop započeo sa molitvom e, krunice i slavljanjem svete mise, jer je njegova ideja, kako je i sam rekao, kad je vidio koliko ljudi dolazi na brdo oni se okupe tamo i na kraju se vrate kućama, bar da mogu slaviti svetu misu, da sudjeluju na, na svetoj misi, I to je bila ideja. I uglavnom mi smo nastavili, kažem oni svi prijatelji koji smo zajedno bili na igralištu koji smo se ovaj, družili igrali, tako je naš odnos sa vidiocima se nastavio isto jer naš se život nije promijenio. Mi smo nastavili raditi ono što smo radili svaki dan pomažući roditeljima, zajedno se družeći sa, sa njima šestero koji su vidjeli GOSPU, mi nismo. Samo su znači u tih desetak minuta bila razlika, da, samo ta razlika je bila velika ili mala, to, to je sad... Dobar. Ali uglavnom odnos prema nama ili ne, da su oni sad se osjećali nešto važniji i veći od nas, ne. Oni su bili tako jednostavni, nikakve promjene nije u našim vaj, druženjima, odnosima nije bilo uopće. Ono, to je ostalo, oni su ostali isti. A jeste li vi e, ostali između sebe razgovarali, jesi nekada pomislio, joj pa zašto ja ne vidim gospu, pa zašto je on vidi, a ja sam isto tu jesi li poželio to nekada ti i tvoji prijatelji vas ostalih deset bilo je to nekakvo možda u toj dobi čak sad vraćajući se unazad ne mogu reći da je bilo nekakva ljubomora ili zavist ma da, da, da sam brzo shvatio da, je, da su oni izabrani da mi nismo ono što sam rekao pola sata nam je falilo samo toliko ali jednostavno smo to prihvatili ovaj, njih sa svojom ulogom i, i mi koji smo o, bili čak smo bili sretni i ponosni što imamo takve ovaj prijatelje i, i takvo okruženje to je tako poslije kad bi se povlačili eh, oni u kuće na ukazanje eh, nije tu bilo puno ovaj, u početku odraslih ljudi ili ovaj, bili smo kažem ponovo mi vršnjaci koji smo sudjelovali i, i to nam je postalo normalno ovaj eh, jer se samo čekalo kad ćemo ići na, na krunicu, na, ukaz. na ukazanje i onda poslije kako je počela misa i onda znam da nakon ukazanja ovaj, nismo imali puno vremena, možda petnaestak minuta dok počne misa, onda mi mi brzo preko njiva došli na, na misu. Znači prvih, ovaj, prvih tjedana su ukazanje nastavljena ono što sam rekao po kućama, ali bi nakon toga čim završi ukazanje brzo bi žurili žurno da stignemo na misu, jer nam je preko njiva bilo desetak minuta ovaj, brzog hoda. A što je bilo te večeri u polju, je li to bio kolovoz? A to je, bio, da, to je bio početak kolovoza, nekoliko puta su oni imali ukazanje uveče u 10 sati i uglavnom su rekli da će biti to ukazanje na jednom dijelu gdje, gdje bilo je bilo okolo je bilo duhanište tu je bila ovaj, prije posijano žito koje, e, koje se požnjalo i ostala je ta strnina tako smo mi zvali taj izraz kod nas koristi i mi smo se tu e, skupili i ja se sjećam kad sam išao preko njiva do, do tog mjesta bila su dva para mladih, dva mladića, dvije djevojke koji su nisu bili iz našeg mjesta ni po naglasku, ni po ovaj, ali su malo posprdno govorili o, o ukazanjima. Nekako mi je, bilo mi je nelagodno u tom trenutku ono, onda smo brzo tu došli i tu je već bila jedna skupina mještana na toj ledini kad je bilo ukazanje vidjeli su rekli da ko želi dodirnuti plašt gospin da se približi oni bi uzeli tu osobu za ruku i, jer mi nismo ništa ni vidjeli jer oni bi na to mjesto ovaj gdje vide gospu stavili ruku na plašt i nakon nekoliko ljudi koji su se približavali, vidio su svjedočili da se od dodira ruku isprljao gospodin plašt i da je gospa otišla. Sjeća se Marija da se okrenula prema nama plaćući i rekla, ovi prljavi tragovi su naši grijesi. Trebamo se svi ispovjediti prije nego što se približimo gospi. I onda je nakon toga ponovo oni kažu da je gospa došla, da ko hoće može se približiti, oni bi uzeli ruku i stavili ispred gdje oni vide gospu. Ja sjećam da, da, sam ja, ne znam, ostao šokiran na mjestu, nisam se micao i nisam uopće napravio taj korak da, da se približim. Međutim, moja majka je i još osobe koje sam poslije s kim sam razgovarao i kažu, sjećam se, mama je rekla da nije ništa vidila, ali da je osjetila da nešto dodiruje i, i kao da osjetila je jednu toplinu u ruci. Ne samo ona, nego nekoliko još osoba je tako svjedočilo. Spomenuo si kako je Frajozo bio ozbiljan, on je u toliko navrata rekao da se bojao podvale komunističke, toliko je bio oprezan i razborit da je vama izgledao kao brežnjev Da. E, ni manje ni više e, vratimo se malo u to vrijeme e, evo iz svih ovih riječi misli koje si rekao se osjeća jedna e, beskrajna ljepota za nos e, dodir a kako i ne bi kad je dodir neba i otvoreno nebo ali je to bilo i popraćeno križevima prijetnjama patnjama Možeš li se sjetiti e, kako si uopće kao mlad tako čovjek je silišta, slično doživio e, tih neugodnosti, taj odnos komunističkih vlasti prema ljudima? Kako ste to u obitelji osjećali? Kako je to bilo? Naravno da je bilo straha i uvijek je bilo upozorenja na ozbiljnost situacije jer, kažem, pošto smo mi živjeli pod brdom i sve to se događalo pod brdom. Milicija nije nikad išla u druge dijelove župe, nego je išla direktno pod brdo. Tako da smo mi imali dnevno po nekoliko posjeta onog fiće i poznatog milicijskog i, ovaj, i nikad nismo znali šta će se dogoditi nakon nakon, toga. Ono, roditelji su nas upozoravali da budemo, da budemo oprezni, da se pazimo i sjećam se jedne prilike kad je ova došla ekipa televizije Sarajevo, da a to je bilo negdje u sedmom mjesecu, da snimi nekakvu reportažu o Međugorju i tada dvoje novinara, poslije su bili i poznati i sve, sad imena neću im ovaj, iznositi, nisu uopće bitni, ali ovaj, sjećam se da, da, ih je dovela milicija, jedan lokalni čovjek koji je stanovao blizu nas. Mi smo bili jake, jakovljeve majke, u njenoj kući smo tada bili kad je došla televizijska ekipa i tražili su, mi smo bili unutra kući, a oni su tražili da naprave intervju, međutim niko od vidioca nije htio sa njima komunicirati, ali prije nego što se, što se to dogodilo, vidskim brat i ja smo otišli kod njih kući, da ovaj, nešto smo trebali uzeti neku sitnicu i uglavnom smo vidjeli milicija ispred njihove kuće je došla i pitala je gdje su gdje, gdje je viska gdje su vidioci i znam da je nje ovaj viski na starija sestra je mela ono ispred kuće ovaj, nakon ono ponizanog duhana to se ona čistilo i sjećam se onako i ona je bila iritirana tih dolazaka milicije koji su često ovaj, provjeravanja i toga i ona je u jednom trenutku ovaj sjećam se ja sam bio iza zida kad je oni su bili na kapi i pitali onaj gdje, gdje je viska gdje su vidioci gdje su ona je onako meteći ljutito rekla ostavite nas na miru idite sredite situaciju na kosovu i ona je taj milicioner se izderao na nju i ono zaprijetio joj i, i, i onda smo mi Viski brat i ja brzo preko njiva otršali dole u Jakinu kuću i rekli im da, ovaj, da dolazi milicija sa ekipom iz Sarajeva, sa televizije i onda su se oni zatvorili. I onda smo jedna dvojica ostali unutra isto zatvoreni, a njih je bilo je dosta... Ovaj, jer smo se tu družili taj dan, njih je bilo možda desetak koji su ostali vani ispred kuće. Bila je jedna velika murva i u hladovini te murve se sjedilo. I samo znam, da, e, sjećam se, to mi je bilo prvi e, recimo taj prvi neki strah e, kad, su, kad su oni došli e, pred Jakinu kuću, onda su tražili da razgovaraju s videocima, niko njih nije htio dati nikakvu izjavu i to sjećam se taj čovjek, jedan koji je došao koji je doveo u miliciju i rekao a to su vam sigurno ona dvojica javili zapamtili smo mi njih vidjeli smo im koju su nosili boju majice i ja pošto sam bio tu i normalno da mi je bilo ovaj Onda sam išao ispričati to ovaj, roditeljima, onda su mi rekli da se mora malo pripaziti jer situacija je bila takva posebno kad je počeli zatvarati, kad je Ivan Ivanković otišao u zatvor, naš susjed Kum, e, to je već mlad čovjek, mlad je čovjek kušen, iz, je mičena, iz, iz ničega, zbog ničega, gledajući sad iz ove perspektive, a i tada isto, znači čovjek, to bi rekli što je iznio samo svoje stajalište. Ma evo, možda i nije zbog ničega, nego zbog nečeg zaista velikog što je čovjek vidio, doživio i posvjedočio i nije mogao to ne posjedočiti. Da, zbog istine. Zbog istine. Da, da, da zbog istine. Zbog istine. E, naši župljani kažu da su prvih dana bili mnogi znakovi. Je li netko iz tvog okruženja ili ti jeste nešto vidjeli? Ja osobno ovaj ono što su i drugi vidjeli sjećam se nakon jednog ukazanja u Vitskinoj kući je bilo to ukazanje mi e, izišli smo na balkon i onda smo vidjeli igru sunca znači vidjeli smo sunce uh, koje se neobično pulsiralo, mi smo ga mogli gledati golim očima i meni se tako činilo kao da, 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 da tisuće balona izlazi iz tog sunca to je tako i kretalo gore dole kao da imalo neku zaštitu preko jer smo ga mi gledali ovaj golim okom nama je to izgledalo pošto je sunce u tom obliku ono mi smo govorili vidi ono isto kao hostija tako nam je bilo ovaj uh, i, Ljudi su govorili da je bio natpis mir. Da, to nisam vidio, ali sam čuo da, ovaj, da, da su bili. Kažem, mi smo to sunce ukrat, nakratko, ali smo žurili da stignemo na misu, jer misa je bilo je bitno doći na, na vrijeme, na, vrijeme na, na misu. E, radilo se jako teško. Evo, pričali smo i u prošle misije, evo i sada e, ustajalo se u četiri sata, četiri i po, odlazilo se u školu, dakle vrlo sve naporno. E, I sada dolazi jedno vrijeme e, kad i dalje se radi, ali se na misu i na krunicu mora stići. Da. I to je zanimljivo, sjećam se baš... Ste to uopće da, sjećam se te godine e, u, u, više, ono, nekad kao, na, naravno, u tim godinama, ja sam imao 17 godina, nekad se, te neke stvari se nisu ni dale, ono, srednjoškolac, znate, manje više to se događa svima u, ovaj, u toj dobi. Međutim, sjećam se baš nakon toga kad, kad su krenula ukazanja, kad mi smo bili u jednoj, jednoj euforiji, jednom zanosu, a, da nam ništa nije bilo teško. Znači mi smo ustajali ranije, ono kao i obično, o, o, oko četiri sata pripremili bi taj duhan i donosili kući, nizali i, i poslje, poslje podne ono što smo mi prije išli u vinograd ili čupali travu i ovaj, obrađivali ponovo zemlju, to poslje podne za nas pod Brdom je bilo rezervirano znači mi smo radili praktički ono do jedan sat što uspijemo uraditi to bi ovaj uradili a to popodne je već bilo rezervirano za odlazak na brdo dosta ljudi je dolazilo oro prvi put nisu znali ja se sjećam mi smo nekad po deset puta znali ići gore dole ovaj voditi te ljude da im pokažemo ljudi nisu znali put nisu znali put nisu znali gdje se nalazi brdo ukazanja jer smo ne znam bili smo nekako ponosni na to što se događa sve u našem mjestu i, i sretni, sretni smo da možemo nekome ovaj, nekome pokazati onda vidite gore reakciju ljudi koji su ne znam kažem iz, ovaj, iz kojih razloga plakali klečali molili to je bilo je stvarno dirljivo sve to a mi smo bili sudionici toga i ponosni na ovaj, da možemo dati svoj doprinos u, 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 svemu tome. I onda nakon toga e, još jedna epizoda koja je ovaj, bila za, za, ljude znači, koji su dolazili, to je bilo puno ljudi, e, tada kod nas nije bilo ni prodavnice, nije bilo ni, ovaj, ni mjesta da se može kupiti, e, okrepa voda, piće ili bilo šta drugo, ovaj, sjećam se tada nije bilo vodovoda, imali smo čatrnje, i onda smo začali vodu u kantama i dijelili ljudima i ovaj, ali to je, ljudi je dosta dolazilo pošto su bile velike suše i znam da je već ta voda pomalo ponestajala i neki ljudi koji su imali manje čatrinje tražili su intervenciju vatrogasnog i šitluka da im dovezu ovaj cisternu, međutim već je ta politika zabranila, nije im dala cisternu vode da, da mogu kupiti, da. Ovaj, da mogu nasuti svoje čatrnje i sjećam se, mi smo imali dvije čatrnje ispred kuće, jedna je bila onako oko šest metara duboka i dosta je bila voda hladna, ta čatrina se nalazi pored puta za, za brdo ukazanja i mi smo kantama začali i bila je jedna, jedna šolja iz koje su svi pili iz jedne, znači to je bila jedna metalna lončić iz kojeg su svi pili ovaj. znači jedan, ali su bili sretni da mogu popiti čašu vode. I sjećam se ono već sedmi mjesec, u kraju sedmog ide, već ta voda pomalo ponestaje, sa čatrnje za pit vodu su nosili još dvije obitelji i onda znam pokojni djed i otac su rekli da, da jednostavno mi ne možemo tako nastaviti jer nestaće voda i za nas i, i za njih i da moramo to zatvoriti. I onako mi smo to zatvorili i sjećam se ono, ljudi koji bi išli na brdo, možete zamisliti sedmi mjesec kad Vručina. se vraća s brda vrućina, onako sav vidiš da je ovaj, uznojan, žedan i pita vode i mi kažemo nemamo, nemamo. I uvijek mi je to bilo nekako teško srcu reći čovjeku da nema. I nakon nekoliko dana znam da je djed i otac ono, i oni to primijetili i onda su rekli znate šta momci, hajde ovako jer bilo je nas dva rođaka i nas dva brata koji smo tu vodu začeli, davali ljudima koji su tražili. I uglavnom su oni rekli ovako ajmo nastaviti dijeliti vodu, ali morate paziti, ima jedna o, bila velika špaga, ako ispod metra padne razina, padne razina ovaj. zatvaramo ponovo. E dobro, mi smo sad bili radosni da možemo ponovo davati, sjećam se ono ljudi na ilaze, da mu možeš ponuditi čašu vode, onako ovaj, žedan, uznojan, vraćajući se zbrda u bilo koje doba dana, uvijek bi pomalo mjerili i uvijek ovaj smo vidjeli da to još uvijek stoji voda, ide, da ima, da ne pada ispod tog nivoa i tako smo mi to danima davali i, i poslije negdje poslije gospodine pala kiša voda napunila čatrnje sve je bilo, bilo dobro i uglavnom sjećam se poslije ovaj zimi ono malo kad bi preprišavali te neke događaje i onda smo se počeli pitati kako je moguće da nikad nije pala ispod tog nivoa koji su oni zacrtali tako da smo mogli znači ljudima davati ovaj, vodu a nije nestajala to je bilo stvarno nešto ono što, što kažu umnožavanje, ono što se, što se događalo, tako da mogu svjedočiti da se to dogodilo na našoj čatrnji. Ivo, ime svih naših slušatelja, od srca ti hvala poštovani slušatelji govorio nam je ivo šego o svojem iskustvu gospinog dolaska među nas imamo mi još toga puno za reći pozivam vas da budete s nama i idućeg ponedjeljka u ovo isto vrijeme a do tada mir i svako dobro vam žele davor dragičević i marija Duganžić. Poštovani slušatelji, pratite program Radio Postaje Mir Međugorje i emisiju Zrcalo. S vama će biti Davor Dragičević i Marija Dugandžić. S nama je danas ponovno u studiju Ivo Šego, s njim smo razgovarali prošlog i pretprošlog ponedjeljka. Ivo, dobro nam došao još jednom. Hvala Lijep pozdrav svim slušateljima Radio Postaje, Mir Međugorje. Evo za vas, poštovani slušatelji koji niste bili s nama, protekla dva ponedjeljka, pa riječi o našem sugovorniku Ivo Šego, rođenje 1964. godine u Podbredu, Župa Međugorje, oženjen, otac troje djece i tehničar e, u našoj Radio Postaji Mir Međugorje. Svi vi koji niste čuli protekla, protekle dvije emisije, a evo i ovaj razgovor, moći ćete u cjelovitom obliku naš razgovor poslušati na YouTube kanalu našega radija. E, Ivo, razgovarali smo prošli put o tim prvim danima, o tome kako se sve odjednom promijenilo, čak i vaš dnevni ritam koji je bio tako jednostavan ritam seljaka poljoprivrednika ali znalo se kada se duham bere kada se niže sada je ta molitva i molitveni raspored sve to malo promijenio kako je to izgledalo tako smo se organizirali, tako s jednom, s jednom radošću da smo znači, većinu posla obavljali, obavljali i jutri, kao što je i bio takav način života. Zbog velikih vrućina dobar dio posla bi se obavljao rano jutro po, po hladovini, znači obrali bi duhan tamo do, do 7-8 sati, nakon toga bi se vraćali kući nešto na brzinu doručkovali i nastavili nizati duhan koji se nizao znači iglama na, na špagu i nosio na, na sušenje ispred, ispred kuća štala uglavnom svaka obitelj je imala svoj prostor za, ovaj, za sušenje duhana jer to se poslije zimi kad bi došla južina kad bi duhan omečao kako bi se kod nas reklo kad bi se sa njim moglo raditi taj bi se duhan listao, pripremao i gonio u, u otkupnu stanicu na vaganje na i tada bi dobili znači, novac za taj sav trud. Za cijelu godinu, da. I, i kažem, to je, to je bio jedan mukotrpan posao u kojem je sudjelovala cijela obitelj, ali sjećam se te godine, te 81. tog ljeta, kako sam rekao da smo se mi već podvrdom ovaj promijenili naš način života jer je veliki broj ljudi je dolazilo i ne samo podbrdom, Nego cijela župa je ovaj, odgovorila I krenuli smo na, na misu i krunicu Znači to je već trebalo prekidati Nekakav posao I ići na, na molitveni program I znam da Samo znam da tada smo Znači uspjevali, organizirali smo sve Da smo sve to lijepo stigli da ništa u poslu nije zaostajalo, nekad bi se znalo čak ono kad bi bio kad je bio kasno ovaj branje duhana da bi recimo taj duhan obrali i onda kad bi se vratili sa mise, uveče bi ga nizali, tako da ne, zao, ne izostavimo prunicu i misu. Ali još jedna zanimljivost je bila da ta godina je bila dosta plodna, znači urodom je bila bogata, iako smo gledajući ovako manje radili vremenski. Ali znam da je to bilo znači s blagoslovom i da je, da je to stvarno bila, bila rodna godina i da nam nije ništa falilo. Tada si živio zapravo gdje živiš i danas. E, u vaše su kuće ulazili prvi hodočasnici, primali ste ljude, nudili im smještaj koji je došao iz, iz daljega. E, to je bilo vrlo opasno u, u to vrijeme, ali zapravo gdje su uopće primali te ljude? pa Kako je to izgledalo Ti sami početci naravno nije bilo nikakve infrastrukture ali to je već počelo malo kasnije jer s negdje 84. pet godine već smo imali vodovod što je bilo veliki korak ta gradska voda je puno toga promijenilo. Tako da e, susreti sa prvim, e, sa prvim hodočasnicima, e, sjećam se prvih hodočasnika koji su dolazili organizirano, ali većina bi dolazili na dan tu jer su bili smješteni po Jadranskoj obali, po hotelima, jer u to vrijeme su svaka općina e, ovdje, e, Čitluk, e, Ljubuški, e, Čapljina, svi su oni imali po jedan hotel koji je bio negdje možda kapaciteta do, do kreveta i obično su bili prazni jer nije tu bilo nekakvog, nekakvog turizma izuzev mostara koji je ipak bio prepoznatljiv o, prepoznatljivo turističko mjesto samo sjećam se da ovaj koliko je tada ta vlast pokušavala zabraniti da evo hotel čitluk recimo je za hodočasnika koji želi u Međugorje hodočastiti za njega nije bilo noćenja a neko ko je prolazio recimo i da, da kaže da je obični turist, on bi dobivao obnoćenje. To su svjedočili mnogi, čak i jedan visoki predstavnik koji je bio u Bosni i Hercegovini kao hodočasnik je spavao u autu jer je rekao da dolazi kao hodočasnik, u hotelu nije bilo mjesta. Tako da su ti hoteli bili ovaj prazni, međutim vidjeli na Jadranu i sjećam se Metković, oni su čak organizirali se da ovaj i da prošire svoje kapacitete jer su primali hodočasnike. A kod nas ovamo toga organiziranog prihvata gostiju, hodočasnika nije bilo. Nis, nisu učin... dolaziti, Oni, su, svoje oni su počeli dolaziti, ovaj ljudi bi, ljudi bi davali svoje ovaj svoje sobe i sjećam se jedan jednom sam razgovarao sa ovaj sa e, dvojicom talijana koji su spavali e, njima je to bilo tada zanimljivo a meni je to bilo normalno. u jednu obitelj su došli oni su im dali svoju e, dnevnu sobu u kojoj su oni jedan je spavao na podu jedan je spavao na kauču i kaže to jutro bilo je ljeto uglavnom oni dok, dok su ovaj, dok su spavali ušla je žena naložila vatru i ugrijela mlijeko koje je pomuzla od krave da njima napravi za doručak. I kaže, taj miris mlijeka je to nešto što je za njih bilo i to su bili ti nekakvi početci koje mi sad ne možemo uopće ovaj, uopće ni zamisliti. Ili, kažem, ljudi koji su imali obiteljske kuće, a ako je imao svoju sobu onda, uh, ili uh, od djece bi izišli negdje, bi se snašli spavati, a ovaj a hodočasnike bi ugostili i ti hodočasnici uopće nisu bili ni zahtjevni Ni znali su otprilike kako je, kako je situacija I tako su to prihvaćali I bila je obostrana radost Posebno kažem ljudi koji su znam da uvijek se na te hodočasnike gledalo kao na neku najbližu rodbinu mi u, u, u njima nismo vidjeli ne znam Turiste, gosta nekako, da, da, da. da to je bilo kao ono najmiliji i tako se prema njima ovaj, sa takvim žarom se ovaj, odnosilo i to je niti smo znali komunikaciju nismo imali jezike ili sve to ali je, ali je po, po Pokretima, po smijehu, po smjesima, uh, sve se, uh, bio jedan zajednički jezik, uh, znači, koji je... Sporozumijevali ste se, znači, samo rukama, glavom. Da. U obiteljima župe molilo se i prije nego je gospa došla i prije ukazanja. E, to svi svjedoče evo sad kako je to bilo kod vas u, u tvojoj obitelji je li bilo nekih promjena u obiteljskoj molitvi nakon što je gospa došla nakon početka ukazanja kako je to izgledalo e, da ovaj manje više sve obitelji ovdje u, u brotnju mislim a otprilike Znam u, u našem selu, znači ovaj, manje više svi su, svi su prakticirali ovaj, obiteljsku zajedničku molitvu. To je bilo nešto što je e, bilo, kako bi rekao, to je bio zakon. Okupljali bi se obitelj uvečer, neko od starijih, obično bi to bio ili djed ili baka ili otac, majka, ovisno kako je ko navikao u svojoj obitelji, neko ko je predvodio molitvu, e, svi su sudjelovali i bila je i, i, sjećam se ono kad bi ujutro kad bi se rano ustali bila bi jutarnja molitva poslije u podne kad zvoni podne molilo se oba, čim čuješ zvono ovaj isto bi se anđeo gospodnji bi se molio dok bi još nizali duhan u to vrijeme i večernja molitva koja je bila o, obavezna Ma to bilo napor nevo imao se kad se gospod kazala 17 godina kao što si sam govorio neke stvari su prirodne za sve tineđere u svijetu je li bilo naporno to toliko moliti? Uglavnom manje-više ovaj, mi smo, ili? Manje, više, mi smo uh, s tim rasli, tako da je nama to bilo ovaj normalno, sjećam se, dolazili bi rođaci ono, Zagreba, Sarajeva i, ovaj, i njima bi to već bilo malo duže ono. Uh, znam jedne prilike kod nas je dedo molio, dedo je imao tako jednu specifičnu molitvu, preporuka, znači to su bile preporuke za znači nakale, različitih da. nakana, uglavnom to je trajalo dugo. To je stvarno dugo trajalo, pa neka, nekakvih, uh, mogu sad reći, slobodno 40 minuta, ovaj, što je za, uh, sjećam se jedne prilike, nešto, je, nešto smo trebali. Jedan rođak je rekao, dedo, pa to je predugo, daj, pa... Možeš li ti to malo skratiti? Sutra ima jedna utakmica, znaš, pa možemo li to malo kraće? Kad je dedo, aha, i onda sutra kad je bilo, on je još produžio molitvu, tako da mi više nismo mu pokušavali ni, ni, napominjati, nego smo poštovali tako i, i molili zajedno. I, a ta, ta mi je anegdota ostala, ona, uvijek se toga sjetimo ovako kad... Ovaj... Može li malo kraće? E, sad će biti baš duže E, da, baš je to bilo, ono, on je samo rekao, aha, eto. I sutra još duže Naravno. A, ivo a, tvoj brat a, framiro a, on je mlađi od tebe godinu dana jel da? Da. on se u tom vremenu odlučio za svećenički poziv a, u franjevačkom redu kako ste to doživjeli? Ste bili iznenađeni, šokirani, roditelji, zabrinuti? Čega se ti sjećaš? Naravno da nismo očekivali. Nismo očekivali. To je bilo ono, odrastali smo, kažem tako, u jednoj sredini. Ovaj, mi, do duše, jesmo bili, onako mogu reći kao djeca, vezani za, ovaj, za fratre, jer, jer smo mi svaki, svako jutro nosili fratrima mlijeko u župnom uredu. Uh, tada su, znači kako sam rekao, bili Jozo Jolić i fra Luka Sušac. I ovaj, ja sam išao u staru školu, ovu koja je bila uh, pored crkve, uh, znači zadnja generacija koja je, uh, mi smo završili, nakon toga je škola izgorila, ali smo mi svako jutro znači išli ovaj, u školu, nosili bi posudu sa mlijekom, onda bi ostavili iza vrata i nastavili u školu, časne bi to poslije ovaj oprali poslije nastave mi nailazili, ponovo uzimali ovaj posudu i, i, i nosili kući tako. A moj otac je kosio travu oko crkve koju smo mi koristili za sjeno Tako da je to. Uh, bili, ste na taj bili smo povezani, na taj na, na, na taj način povezani, ali nikad, nikad nismo ono, iskazivali tu neku želju za, za odlaskom u, u svećenju. Uopće nismo o tome razmišljali, ni ja ni on. on jednostavno to je. On je bio onako dosta radišan i kad je to rekao u obitelji, naravno da, da su već posebno majka i bila je zdenađena i onda su, onaj otac misli da će to, da je to nekakav dječački nekakav ono, to je bila tada jedna atmosfera ovaj, tih godina već, ne znam, sestra Marina je otišla u časne, znači u podbrdom je već bilo, ovaj, se rađati pozivi. I uglavnom su mislili da će ga, da će ga to proći, pa su rekli pa hajde ostane kući, pa bar da završiš još, još dva razreda srednje, pa onda poslije misleći da će ga to... I on je stvarno poslije toga više nije puno o tome pričao i išao je ovaj, u školu, završio nakon toga kad je završio ovaj, drugi razred, onda rekao sad prema dogovoru i onda su vidjeli da je to ovaj, ozbiljno išli su razgovarati u, u župni ured upisali su ga u postulaturu, u, u postulaturu. da poslije je išao u gimnaziju u dubrovnik i tako to je bila velika jedna velika neočekivana ne samo za nas u obitelji nego općenito i za, za susjede i rod, rodbinu bilo je uh, jednostavno oni su očekivali od njega da će ostati onaj koji će raditi, baviti se poljoprivredom, jer je bio stvarno ovaj dosta spretan i, i vrijedan, ali eto. Osim ovog našeg vinograda postoji gos da, gospodin. Da. On, on je ostao raditi, na je to promijenio. Evo spominjali smo vrlo često kroz, ove, m, kroz ovaj razgovor da se radilo teško naporno, fizički naporno. A gospa je uputila. E, Poziv na post. Najprije petkom, pa srijedom i petkom polako to povećavala. Teško se radilo. Kakav je bio taj odaziv? Ljudi misle da kad se teško radi da se ne može posjetiti Kako je to tada izgledalo? Da, jednostavno to su bile ovaj za nas novine. Naravno da je e, ona post koja je bila Ta, člista, veliki petak, čista srijeda, srijeda i to da... ovaj doduše kod nas još uvijek se ono poštovalo petkom da se ne ovaj ne pravi meso i to je se ovaj još uvijek onako poštovalo. A naravno poslije kad je kad je gospođa zatražila da se, da se posti kruhovi vodi, naravno nakon tog rada ovaj fizičkog naporno kojeg smo mi e, imali. E, ne znam, nije bilo nekakvih zapreka ili da je, e, da je neko baš na to ovaj gledao onako malo sa, sa sumnjom e, i teškoćom. Nekako smo to sve ovaj, iz dana u dan prolazili, prihvaćali jer sve su to bile male le stvari koje smo o, na, nije nam ni bilo ništa problem Nekako mi smo m, živjeli dana u dan sa porukama e, Ukazanjima e, Znači sve ono što je za, e, Što je se tražilo Mi smo to brzo prihvaćali I ne samo mi ovdje ovaj, U župi, nego sjećam se Susjeda i prijatelja Koji su bili odrasli Zaposleni u ovaj, tadašnjim e, Fabrikama i pogonima Koje su bile u Čitluku i to Ovaj znam da su govorili čak da su oni znači ne znam tada je bila Frotea Soko Unist te drvorad ta Piradnički. poduzeća tada organizirali u kuhinjama tih radničkih menziji da se petkom pravi riba ili znači preskakali su taj mesni obrok već na toj razini braćovice sada je to ipak bila Jugoslavija i komunistički režim ljudi su prihvaćali nismo imali nikakvih poteškoća s tim Ivo od srca ti hvala E, poštovani slušatelji bio je to ivo šego govorio nam je o svome iskustvu gospinog dolaska među nas u dan, prvim danima gospinih ukazanja e, bit će ponovno s nama i za tjedan dana pozivam vas budite s nama e, do tada miri svako dobro vam žele davor dragičević i marija dugandžić u emisiji Zrcalo naša je današnja tema Međugorje kao i protekla tri ponedjeljka. S nama je ponovno u studiju Ivo Šego. Ivo, hvala ti na strpljenju, u ime svih naših slušatelja. Hvala ti što si došao ponovno k nama u studiju i dobro nam došao. Hvala na pozivu. Lijep pozdrav svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Poštovani slušatelji, evo radimo jedan e, serijal, emisija o Međugorju. Postoje ljudi koji su zaista iskusili to bogatstvo u prvih godina. E, koji bi mogli govoriti i nekoliko sati a vjerovatno opet ne bi rekli e, sve ono što im je ostalo u srcu zabilježeno jer je to jedno neizmjerno bogatstvo. jedan od takvih sugovornika je sigurno Ivo e, razgovor, cjeloviti razgovor s njim ćete moći poslušati na Youtube kanalu Radio Postaje Mir Međugorje e, Ivo, evo, rekla sam sigurno nećemo puno toga dotaknuti da. Da puno toga je. Puno toga mi sad dolazi i, ovaj, i sjećanja, kažem puno je vremena prošlo, ali ovaj puno toga smo mi proživjeli. Jer... I ne, ali neke su stvari neizbrisive. Naravno. E, govorili smo o komunističkom progonu, miliciji, famoznom fići, došlo je vrijeme zabrane. Da. Odlaska na brda, držale su se straže i ono što je ljudima bilo tada strašno da e, ta straža nisu bili neki milicajci tamo, nego su e, stražu radili od ljudi odavde, branili jedni drugima. Da, nakon što je frajozo Zovko pritvoren 17. kolovoza, taj dan je isto bio onako dosta težak za nas, posebno ovaj... E, način na koji je otišao i nakon tog procesa montiranog koji je, koji je napravljen. I, ovaj, I još jedna zanimljivost, recimo sad, nakon 42 godine, znam da ta presuda frajoze Zovke se čitala djeci u osnovnoj školi. U osnovnoj školi u Bijakovićima, znači tada vlast je svoj djeci od prvog do osmog razreda čitala presudu frajozi Zovke. I djeca su iz manjih razreda došla kući uplakana, prestrašena, čuvši takve gnusne laži i izmišljotine koje su u montiranom procesu oni napisali i kaže možete zamisliti sada da se djeci u osnovnoj školi čita presuda jednog fratra posebno u ono vratiti se u ono vrijeme na, na jednom montiranom procesu. A šta je fratar bio tada za nas i danas? Ali posebno u to vrijeme, kažem, sjećam se toga da su ta mala djeca iz, iz nižih razreda sa, sa jednom nevjericom strahom i plaćem se vraćali, vraćali kući. I kad komunističke vlasti su mislili da je frajoz organizator, misleći ako njega zatvore da će to sve prestati. To je bila njihova i njihova ideja. Međutim, ukazanje su nastavljena jer znam jedne prilike, o, o, ne znam, pitali jednog čovjeka šta on misli o ovome svemu, ovaj, kako će se to zaustaviti. Onda je on onako rekao ovako, ako je ovo od čovjeka, brzo ćete vi njega uh, uhvatiti, naći i sve to zaustaviti. Ali ako ovo dolazi od Boga, niko ovo neće zaustaviti to su bile proročanske riječi jednog ovaj, starijeg mudrog čovjeka. Čovjek od da, čovjek da, da, bio, da. To je bilo na ovoj konferenciji u školi kad je on rekao i to su bile znači proročanske riječi koje, koje evo nakon 42 godine znači ovo je od Boga, a ne od čovjeka. Kažem oni su mislili da zatvaranje frajoze zovke da će sve završiti. Međutim, ukazanja su nastavljena i onda su se dosjetili Da je zabrane ljudima odlazak na brda Rekli su da je samo crkva Registrirano mjesto za molitvu A da ovo na brdima Se ne može moliti Nije registrirano Sjećam se tih prvih straža pod brdom Kad su oni u, napravili su tu listu Rezervne milicije Mještana Koji su prisilno angažirali Da ne dozvoljavaju ljudima Da idu na brdo Sjećam se samo tih prvih dana koliko je bilo jednog straha jer, jer, su oni tada ta vlast je govorili su da ko prođe na brdo ako ga oni uhvate ovaj da će ići u zatvor onaj koji je bio na straži i onaj koji je otišao na, na brdo znači da i sjećam se prvo prvih dana kad su oni postavili ljude na, na stražu kod nas pod brdom onaj su se tamo skupili sad je dosta ljudi dolazilo koji su ovaj, htjeli ići na brdo u kazanja a ovi ljudi su im govorili koji su bili prisiljeni stražariti ne možete gore i onda su ono kako je to ljudima kad nekome kažeš sad ti ne možeš, onda je bilo ono, ja sam došao toliko kilometara, nešti meni govoriti. Ovo ono, tu se već počela bila ovako jedna mala ova, rasprava. Međutim, sjećam se da su ono, žene, djeca počele su tu i plakati, objašnjavati tom čovjeku koliko je situacija ozbiljna, da će obodvojica završiti u zatvoru i ovaj koji drži stražu i on koji pokušava otići na vrdu ukazanja. Tako da je, hvala Bogu, brzo je se razumjelo, brzo su ljudi shvatili o čemu se radi, tako da e, bilo je još tako pojedinačnih situacija u kojima su ovaj, neki pokušavali silom otići gore, ali kad bi im objasnili o čemu se radi, tako da su odustajali. Tako da je se manje više molitveni život sve u crkvu i, i oko crkve. Ali su zatvorili bili i crkvu kad su odveli Jesu ta, da, taj dan i sjećam se ono kad nam je Frastanko dodig. Frastanko Dodig ovaj, kad je imao tu misu eh, poskrivečki došao u crkvu i i to je bilo ovaj i nama sad kad se vraćamo te godine znači u to vrijeme da, da tada smo shvatili, znači kad je sve izgledalo izgubljeno, kad su zatvorili frajozu, kad je bio zrinko u kućnom pritvoru, gospodin se pobrinuo da i taj dan imamo misu i Frastanko Dodi koji je rodom iz Međugorja je došao na odmor i on je imao, imao misu, mi smo bili svi onako radosni zbog toga da možemo sudjelovati u namisi, a u istom trenutku i žalosni zbog frajoze i sve što se, što se oko njega događalo. Ali su vidioci utješili vezano za frajoze? Da. Oni svjedočili da su vidjeli frajozu u zatvoru u Za vrijeme ukazanja Jednom za vrijeme ukazanja I sjećam se te jedne prilike Bili smo na ukazanju u Vickinoj kući Dvije djevojčice vani na tom zidiću Koje sam prije davno spominjao o Našem okupljalištu pod brdom. Pjevali su jednu pjesmu One su tada imale deset godina Pjesma je e, išla ovako Koliko se sad sjećam Uh, svećenika majko kofrajozu daj da nas skupa s tobom odvede u raj tako je bilo nekako u tom desetercu onaj, te dvije djevojče su pjevale i za vrijeme ukazanja je gospa rekla da, ovaj, da zovnu njih i kaže kad, kad su one došli u sobu da ih je gospa tako zagrlila i ono bilo je to emotivno sjećam se i plača i, i... E, zbog zabrana tadašnjih vlasti i ukazanja su se pomicala s brda u kuće vidioca u crku. E, bila su i ukazanja vrlo kasno po noći i na brdu ukazanja i na križevcu. Hladnoća, kiša, snije, vjetar, led, vrućina ukazanja u 11 sati na večer. I kasnije, da. Sjećam se ljeti dok su znači ovaj nakon toga što su uvedene e, straže jer te straže su bile ono e, 24 sata bila je lista stražarskog mjesta i broj prije dvije godine sam e, tražeći neke dokumente od pokojnog oca našao poziv i ovaj, bio sam rekao da što jednom skenirati pa staviti u glasnik mira ovaj, ali poziv kako izgleda, ta, kako izgleda ta pozivnica znači stražarsko mjesto broj to od toliko do toliko sati da se javi ovaj, znači mjesna zajednica je i općina, oni su organizirali te, te, straže i sjećam se ovaj, nije bilo lako ići ne znam u deset sati uveče straža na Križevcu i do ujutro što I to je trajalo, nije to trajalo jedan mjesec, to je trajalo malo duže. I znam da kad bi, ovaj, kad bi bio neko na straži od ovaj, naših poznanika Koji bi zapala ta smjena straže, ispod brda, sjećam se, nekoliko puta se to dogodilo, onako bi se vidioci bi rekli noćas oko dva otićemo na brdo ukazanja. I onda bi mi onako skupili se možda dvadesetak nas ovaj, mladih i onda bi išli onako malo ovaj, ne ovim, ovom stazom koja vodi gore, nego prečacima koje smo mi ovaj, poznavali. Znači to je bila mrkla noć, bez nisi smio imati nikakvu ovaj, svjetiljku ili nešto jer, bi se, jer je ovaj, tada milicija kupila jedan motor u Čitluku ovaj eh, policijski motor koji je obilazio i eh, obilazio stražu i kontrolirao da li se neko penje na brda. I znam da bi mi, znači oko dva sata, to, to su bili najljepši trenuci, znači mi bi došli gore onako oko dva sata, vidioci bi imali ukazanje, gospodina je blagoslovila sve i mi bi se vraćali kući onako ponosni, okruženi svim tim rizikom rekli bi jer ipak smo rizike bio otići jer smo da su ih tada uhvatili da su nas uhvatili sigurno bi bilo bilo bi zatvora i svega i ovaj ali to je bilo tako nešto onaj nešto lijepo Sjećam se ono noć puna zvijezda mi bi došli gore molili tiho ono ispod glasa ne bi smjeli pjevati jer, je, jer bi se čulo i ovaj i nakon nakon ukazanja nakon blagoslova ospina bi se vraćali kući a od svega toga još bi bilo najdraže što mi koji smo išli tu večer bi nam roditelji rekli da ujutru možemo duže spavati da ne moramo ići u to je osim svega ovoga još je ta radost bila posebna, <laughs> posebna, posebna. A, a kažem ti, ti trenuci su bili stvarno nešto najljepše što je se ovaj, jer sad kad se vratim nakon toliko godina znači mi smo sudjelovali u nečemu što, čega nismo bili ni svjesni, ali smo bili vođeni Duhom Svetim i našom dragom gospom, tako da, da smo sve e, uspijevali i, i, i nismo bili ni svjesni šta nam se sve to događa. E, ja dok te slušam e, e... Sada mi pada na pamet o, iz evanđelja ona Isusova misa o, radnici prvog sata, zadnjeg sata dobili su istu plaću, jeli? E, međutim, da, to je zaista tako i to je istina, ali bez obzira, sad imamo hodočasnike koji tek sada prvi put dolaze u Međugorje. E, odgovornost onih koji su tu od prije je sigurno puno veća, ali ipak... To su neka iskustva koja se, vjerujem, ničim ne mogu nadomjestiti. Naravno. Ničim e, može li se od toga živjeti? I te kako. I nakon svih ovih desetljeća. Da, to je jedna takva duhovna hrana koja se ne može, ovaj, ne može se mjeriti. Ja stvarno kažem, sad dok govorim, dok pa se vraća malo to sve ta sjećanja unazad. Stvarno i nismo svjesni što smo sve proživjeli, e kako nas je gospodin vodio, ukoliko je opasnosti bilo oko nas, koliko smo ovaj, bili izloženi e pritiscima, ali mi ih nismo, pa ne znam, nismo ih uopće bili svjesni, nismo, nismo na njih mislili. Da, Bog, da, da shvatimo koliko možemo, jel, u tom trenutku. A Međugorje je sigurno toliko veliko sa svojim događajima da ćemo ga vjerojatno tek u nebuti i spoznati e, idemo polako prema kraju ovog našeg razgovora ivo e, moram te pitati za hodočasnike prošle su stotine tko zna koliko kroz vašu obitelj evo možeš li podijeliti s našim slušateljima neka e, iskustva koja su ti onako ostala u srcu upečatljiva um. Pa naravno, bilo je dosta ljudi, dosta iskustava, hodočasnika koji su dolazili, obraćenja, ozdravljenja, tjelesnih, duševnih. Bilo je puno toga. Ja se sjećam ljudi koji se, ne znam, nisu ispovjedili po 40 godina, pa su ovdje čudesno e, došli. Znam da su obično bili u pratnji supruge da dođu sa njom. E, znam, jednom sjećam se, ovaj, jedna obitelj je bila e, i taj suprug je bio onako dosta bahat. Posprdno onako uzimao sve ovaj e, govor o općenito o crkvi svećenicima i uvijek je nešto onako loše pričao. Iskreno smetalo mi je dok sam ih posluživao za ručkom i a nisam se baš htio tu previše svađati i ulaziti u neke dublje rasprave sa njima, sa njim posebno. I znam da nakon ručka ovaj, odlučili su ići na križevac i bio jedan svećenik i njih je bilo četvero i sad pitali su mene bili bi ja mogao ovaj, pokazati put da idem sa njima pa onako nakon tog iskustva tog, tog lošeg razgovora koji je on ovaj vodio, vodio nije mi bilo baš drago ali ono zbog ovog svećenika i ovaj, sam rekao hajde od poći i krenuli smo mi ovaj, bilo je dosta vruće sedam mjesec je bio i, ovaj, i on je došao on je rekao da će on ići iz znatiželje da će nešto fotografirati i dobro on je išao s nama svećenik je išao od postaje do postaje, molili se križni put e, i kad smo došli gore na Križevac, molili smo završnu molitvu, svećenik je dao blagoslov i u tom trenutku taj čovjek je samo pao na koljena i počeo plakati. Taj koji je posprdno, ovaj, ja sam najprije ono, nije mi bilo jasno šta se događa s čovjekom, tako je gorko plakao ono, bilo mi je čak i strah u jednom trenutku. I uglavnom on se odmah malo, kad se pribrao, ispričao se odmah tu svećeniku i rekao je da mu je žal zbog svega što je, ovaj, što je govorio. I kad smo se vratili kući, onda je on za večerom svima ovaj, koji su bili za stolom ispričao se i bilo mu je teško. Rekao je da je se poslije otišao ispovjediti nakon 30 godina. Ljubio je svoju suprugu, tražio je oprost, za sve uvrede koje je nanio. To je bilo stvarno jedno jako obraćanje kojem sam ovaj, svjedočio, a puno, puno drugih e, svećeničkih zvanja koji su, koji su, bili, ne znam, sjećam se o jedna djevojka iz Rima, dolazila je nekoliko puta kod nas i, i poslije toga je odlučila u, ući u samostan Klarisa, Onda bilo je još iz Italije jedan gospodin koji je među prvima došao u Međugorje. Ovo je bilo zanimljivo jer je on došao 84. godine sa kamperom. Imao je kamper, on i, i supruga i kćer i tako dok, dok su prolazili pored naše kuće, tu smo se upoznali, ali nismo, nismo znali ovaj, puno jedni od, od drugima, niti baš mi smo tada pokoju riječ počeli već učiti, bili su neki tečaj italijanskog i to, tako da smo se pomalo uspjevali ovaj, sporazumjeti. Uglavnom nakon toga taj nekoliko puta još poslije dolazio i ovaj, uglavnom ja sam saznao poslije kako sam ja razvijao taj ovaj, eh, znanje jezika kao i svi svi drugi ovdje. Stali, ovaj, on je bio pukovnik talijanske vojske koji je pokušavao, imao, doživio obraćanje u Međugorju i pokušavao je u svojoj kasarni, pokušavao je organizirati molitvenu skupinu i, ovaj, i uspio je. I iz te molitvene skupine se rodilo jedno svećeničko zvanje. Još zanimljivije od svega toga što njegov bratić je bio ovaj, nogometaš i igrao je za mladu reprezentaciju Italije. I ja to nisam znao, nego jednom sam gledao na televiziji, igrala je mlada reprezentacija Italije i po prezimenu Albanezi ja se upitao, pa je li slučajno on od Giancarla nešto? To mi je bilo ono prvo sinulo, ma prezimena mogu biti ista. Međutim, dvije godine poslije se pojave njih dvojica i on meni tako kaže da mu je to bratić i prije nego što potpiše novi ugovor za tada ovaj, italijanskog prvoligaša, on je odlučio ići u fratre. I znam da smo onda otišli kod pokojnog Fraslavka, razgovarali sa njim, imao je im tako nekakvih pitanja za Fraslavka, ostali su duže od sat vremena u razgovoru i ovaj on je ušao u samostan i sad je u Asizu u Svete Klare Franjevac to je jedno ovako obraćanje koje kažem a ovaj gospodin koji je bio njegov stric zanimljivo je što on je kad je počeo rat u bivšoj Jugoslaviji kad je bila ona trojka ovaj europskih promatrača belgijski talijanski i portugalski on je bio taj oficir talijanske vojske koji je poslan u ovaj. i dan prije nego što su oni pali e, nao oborila helikopter ovih međunarodnih snaga on je dan prije letio tim helikopterom taj dan nije otišao Bežda. i spasio život i, i o, sjećam se da je u ljubljani bili su na brdu kod kranja i on je e, pokušavao organizirati među tim ljudima, tada je bilo i prevoditelja i svega koji su radili za, ovaj, u, za UN, pokušavaju je organizirati misu i kaže uspio ih je sedam dovesti na misu <laughs> u taj svijet koji je mm, daleko, od, daleko toga. od toga, ali jedan čovjek koji je zanimljiv preko njega i njegovih iskustava dosta ljudi je došlo, ovaj, došlo u Međugorje. E, Ivo, hvala ti od srca. Evo, ispričao si nam sad jedno takvo iskustvo, e, rekla bih samo kao ilustraciju jedne beskrajno duge rijeke koja je otišla prema cijelome svijetu s ovog izvora koje Međugorje jest. E, dakle, ilustracija jednog dobra kroz ovaj primjer, a takvih je u svijetu bezbroj, u ime svih naših slušatelja zaista od svega ti srca hvala što si podijelio to iskustvo. A posebice to iskustvo tih prvih dana, prvih mjeseci, godina nekoga koji je rođen i ispod samog gospinog brda. Pa evo nek to ostane kao jedan dar za buduće generacije. Hvala ti od srca. Ništa, hvala vama i hvala što ste me trpili. O, pa to je nama bio dar, nismo mi tebe trpili. Hvala ti još jednom, poštovani slušatelji, bio je to Ivo Šego koji nam je kroz protekla četiri radijska susreta govorio o svom iskustvu gospinih ukazanja u Međugorju. Sasvim sigurno je ostalo puno toga neizrečenog, nedotaknutog. I evo kao što smo kroz razgovor rekli, vjerojatno ćemo potpuno moći spoznati Međugorje tek kad budemo u jednoj drugoj dimenziji u nebu. Cijeli razgovor kroz ove četiri emisije moći ćete poslušati na našem YouTube kanalu. Do našeg sljedećeg susreta na Radio Valovima, mir i svako dobro vam žele Davor Dragičević i Marija Duganžić.